Esselamu alaikum. Musliman vjeruje u božansko porijeklo Tevrata, Tore, Suhufa, Inđila, Evanđelja, ali se pokorava zadnjoj i najnovijoj Božjoj poruci, to jest Kur'anu. Da li je to tačno? Eldin. To je tačno. Znači, od osnovnih principa ili elemenata ili ruknova imana jednog muslimana jeste da vjeruje amentu billahi wa kutubihi, da vjeruje u Božje knjige. Znači, to znači da musliman vjeruje i mora da vjeruje da je Allah dželle slao svakom narodu poslanika i s njim knjigu. Bilo to suhuf, bilo to kitab, bilo to ne znam koja druga forma objavi, usmena, pismena i tako dalje. Prema tome, svako onaj, ne može niko biti musliman ako ne vjeruje u to. Sada, Allah dželle je slao poslanike i objave sukladno napretku čovjekove civilizacije i njegovom intelektualnom nivou. I kada je čovjek dostigao konačni intelektualni nivo i sazrio, da kažemo, kada je čovječanstvo sazrilo potpuno intelektualno, onda Allah dželle šalje konačnu objavu, to jest Kur'an, Islam, koja u sebi involvira ili objedinjuje osnovna načela i principe svih prijašnjih tih objava i zato je musliman univerzalan vjernik, znači on je internacionalan, on vjeruje u sve Božje knjige, u sve Božje poslanike i ne može biti musliman ako to ne vjeruje. Dok ostale vjere, na primjer židovstvo, vjeruje u sve poslanike osim u Isa a.s. i Muhameda a.s. Dok kršćanstvo vjeruje u sve poslanike osim u Muhameda a.s. a Islam vjeruje u sve poslanike i u sve knjige. Prema tome ta konstatacija je tačna i nadam se da je ovo što sam rekao dovoljno jasno da ne ponavljam.